Dobar dan svima, meni je inspektor Nikola ovdje, a danas na pregledu vam donosimo Audi A6 u Avant izvedbi sa 2.0 TDI motorom od 150 kW. Vozilo je u poprilično urednom stanju, nismo primijetili nikakve ogrebotine ili nešto specijalno što bismo izdvojili na limariji, te u prvom laku što smo i potvrdili uređajem za mjerenje debljine. Laka. Vrlo uredan primjerak. Pogotovo s obzirom na kilometražu. A što se tiče dodatne opreme, možemo istaknuti Black Optic paket sa zatamnjenim lesnama. Stražnja i prednja LED svjetla, prednje i stražnje parking senzore, elektronski izvlačiva kuka, aluminijski set felgi sa ljetnim gumama u dobrom stanju. Još jednom prednja svjetla koja smo spomenuli. Unutrašnjost također u urednom stanju, sa samo manjim znakovima trošenja, ništa više. A od dodatne opreme možemo spomenuti prednja sjedala podesija po visini, stražnji prednji naslon za ruku, kožni upravljač, multifunkcionalni digitalni kokpit, adaptivni tempomat, dodirni ekran sa navigacijom, automatsku dvoznosku klimu te grijanje sjedala, drive select naravno, odabir modova vožnje. Vrlo lijep primjerak, prostran, savršeno luksuzna krstarica doslovno. Sad ćemo ga upaliti. Vozilo smo pregledali i uređajem za dijagnostiku te nije bilo nikakvih poteškoća. Jako lijepo radi, mirno. Izolacija je vrhunska, kao je očekivano za tu klasu vozila. Te se u vožnji ponaša odlično. Vozilo je danas dostupno preko Neostara. Moguće ga je financirati i putem leasinga ukoliko se za to odlučite. A naravno, dolazi iz naših 6-mjesečnih. Hvala vam i lijepi pozdrav.